speed testu. Brzine ovdje dolaze skoro do 150 Mbit, ne malo je to luka, ali gore možete vidjeti što na kraju čitamo na vrhu u downloadu. Ovdje imamo iza nas baznu stanicu, koja nam omogućuje te brzine, ta indoor instalacija jedna. Sami smo na čeli, vezano ovo što smo malo prije rekli, blizu smo antene, razina signala je visoka i mi smo ostvarili gotovo 150 megabita u sekundi u downloadu. Sad za primjer, na ovom telefonu rekli smo da je kategorije 3, on može samo do 100 megabita. Znači, u downloadu brzina će se dići, ali neće preći 100 megabita jer je telefon ograničen, odnosno čip u njemu ne može više od toga. U uploadu situacija će biti kao i na ovom. 40. Znači, govorimo o 98,5. Sad, za primjer, ovdje na ovom 3G telefonu možemo paralelno. Dakle, sad gledamo ova dva. Ovo je ovaj. Ovo će biti samo 3G, ovo će biti dakle, do 150 Mbit na LTE-u. Da vidite te razlike, vjerojatno ako ste probali ikad, vidjeli ste kako izgleda speed test. Znači, to opet idemo na LTE-u do nekakvih 130 ili se više, ne znam, možda neko sad probao pa sam malo manje, ne znam, to više nije 140. A ovdje vidite da brzine idu na nekakvih 14-15, znači vidite na kraju koliko. 17,8, ovdje je malo tamnije pa se ne vidi. I u uploadu oko 2 MB. Znači, osjećaj 3G-a, ne znam koliko ga imate, je takav. Ovo je dakle više struko od toga. Do demonstracije još možda samo jednu stvar, što se događa kada paralelno upalimo na dva telefona na ovoj jednoj čeli, znači bit će dva korisnika ako niko drugi ne proba sad. Na ovome brzina će pasta, nećemo više doći sigurno do 140. Paralelnim streamom dva telefona dijela te resurse u zraku. Vidite da razine sad su na 66-67. Treba ići više, ne znam da još neko se probavio, neko četiri djelce, možda neko izvano da se pojavi. Tako vam to izgleda. Treba reći da korisnici na čelu dakle, dijelu resurse. Evo, toliko je o demonstracijama.